Drage moje Zagorke, dragi moji Zagorci, predivna je godina iza nas. Godina koja će imati posebno mjesto u povijesti razvoja našeg prekrasnog Hrvatskog Zagorja. Gradimo povijesne projekte, poput elektrifikacije naše pruge. Otvaramo nove prometnice. Nema grada, nema općine bez nekog velikog projekta. Posebno smo radosni zbog činjenice da se samo u našoj Krapinsko-zagorskoj županiji dograđuje ili gradi 17 vrtića za naše najmlađe. Sjednica vlade koja je nedavno održana u Krapini stvorila je s druge strane temelj za razvoj našeg prekrasnog Hrvatskog Zagorja u godinama koje su ispred nas. Moramo biti ponosni. Sve ovo je naš zajednički uspjeh, sve što radimo, sve što gradimo činimo za svakog našeg čovjeka. No sada je ipak vrijeme Božića i najvažnije je se okrenuti našim obiteljima i našim najmilijima. U ime Hrvatske demokratske zajednice Krapinsko-zagorske županije, ali i u svoje osobno ime, želim vam sretan i blagoslovljen naš najradosniji kršćanski blagdan Božić. Svima želim sreću, uspjeha, prije svega zdravlja vama i vašim obiteljima u novoj 2020. godini. Sretno i živjeli!